pa to ovisi od toga što birač na izborima želi postići. Ako je prvi cilj birača da utječe na bilo koji način na izborni rezultat i da njegov glas doprinese rasporedu u Saboru, onda nema smisla davati glas stranci za koju misliš ili si potpuno siguran da ne može doći do praga od 5%. Međutim, ako, što je isto tako legitimno, jer izbori imaju svoju ekspresivnu funkciju, ako je biraču važno podržati stranku, sudjelovati u životu zajednice na način da iskaže svoj stav i svoju podršku za stranku za koju smatra da možda najbolje predstavlja njegove vrijednosti, njegove interese, onda će tom biraču biti jako važno da svoj stav iskaže, pa barem se njegov glas ne računao zato što je dao glas stranci koja nije uspjela doći do 5%. Dakle, i ta se, kako da kažem, funkcija izbora mora uzeti u obzir i ona je isto tako važna. U svakom slučaju, bio birač usmjeren na instrumentalnost ili bio usmjeren na ovo izražavanje svoga stava, ni u jednom ni u drugom slučaju on tim svojim glasom neće doprinijeti, ako mu propadne, neće doprinijeti nikakvoj drugoj političkoj stranci. To treba biti važno, ali na kraju sve to ovisi o očekivanju birača. Nekad se birači prevare, misle za neke stranke da neće moći ući u parlament, ali se na kraju pokaže da su one ipak ušle. Dakle, sve se radi na temelju nekakvih očekivanja, unaprijed očekivanja birača.